Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Nafaka je sve ono čime se čovjek koristi, svejedno da li je to halal ili haram, lijepo ili ružno. Sve ono čime se koristiš je tvoja nafaka. Ono čime se ne koristiš, makar to i posjedovao, nije tvoja nafaka, već nafaka drugoga. Postoji razlika između sticanja i nafake i između rada i nafake. Ne može se reći sve ono što stiče čovjek predstavlja njegovu nafaku, niti je moguće da se kaže njegov posao predstavlja njegovu nafaku. U onome što čovjek stiče je njegova nafaka i nafaka njegove supruge, djece i drugih koje i ne poznaje. Svima njima dolazi potpuna opskrba. Mnogo se začudimo kada vidimo kako nafaka dolazi čovjeku. Niko ne zna mjesto svoje nafake. Ponekad čovjek odlazi na više mjesta tražeći je, a ništa ne nalazi i ni do čeg ne dolazi. Međutim, nafaka uvijek zna i pronađe put do svog vlasnika. Zna njegovu adresu i poznaje način dolaska do čovjeka i nikad ne zaluta na putu do njega. Razlog za to je činjenica da je nafaka određena na nebu od strane Boga. Sve dok je nafaka određena, ona mora stizati svome vlasniku. Neki ljudi su u uvjerenju da je određena samo halal nafaka, ali je činjenica da je određena i ona koja je halal i ona koja je haram. Bog kaže: jedite lijepa jela kojima vas opskrbljujemo. Kao da postoji nafaka koja je lijepa i ona koja je ružna, o čemu uzvišeni kaže: i onoga koga smo mi lijepom opskrbom obdarili i koji udjeljuje istoga i tajno i javno. Dakle, postoji lijepa opskrba i ona koja to nije. Neki ljudi će kazati: ako je nafaka određena, svejedno bila ona halal ili haram, zbog čega će onda čovjek biti pozvan na odgovornost za haram na faku? Slijedi odgovor. Bog je odredio na faku čovjeka i ukoliko u to čovjek vjeruje, nikada neće posegnuti za haramom, jer zna da će mu njegova nafaka doći i da je na njemu da se strpi. Ukoliko ga pak zadesi neka teškoća ili neka okolnost koja nalaže podnošenje, na čovjeku je da se čvrsto drži svoga vjerovanja. Ukoliko se čovjek strpi zbog svoje nafake i čvrsto se drži svog vjerovanja da će ona doći, njegova će mu nafaka u potpunosti doći i biti mu halal. Međutim, ako se čovjek ne strpi čekajući svoju opskrbu, ukoliko ga obuzme strah zbog teškoće kroz koju prolazi i ukoliko se njegovo srce ispuni strahom, onda će posegnuti za haramom. Posezanje za haramom dolazi kao rezultat straha od siromaštva i nespokoja. Čovjek želi da osigura svoju budućnost kao i budućnost svoje djece, a sigurnost se nalazi isključivo kod Boga. Drugi čovjek pak želi da stekne kapital koji će ga sačuvati od siromaštva. Treći je u uvjerenju da će putem harama moći posjedovati i steći bogatstvo. Na svim tim ljudima uspio je da nadvlada đavo putem straha. O tome uzvišeni Bog kaže: to vas je samo đavo plašio pristalicama svojim i ne bojte ih se, a bojte se mene ako ste vjernici. Jedna od uloga i zadaća đavola jeste da unese strah u srce čovjeka, a najlakši put da strah dođe do srca čovjeka je upravo njegova nafaka. Đavo dođe čovjeku i baja mu: pokori se svojim nadređenim i svjedoči lažno. Ako to ne učiniš, oni će prekinuti tvoju nafaku. Učini grijehe koji oni traže da ih učiniš i ne izlaži sebe i svoju djecu siromaštvu i progonu. Učini tako ili učini to. Đavo neprestano čovjeka plaši sve dok ga ne dovede u neprekidni grijeh
i dok mu grijeh ne postane obična stvar koja se dešava svakodnevno i dok njegova duša ne postane ona koja je sklona zlu i ne čuva se od grijeha. Sve dok vjerujem u jednog i jedinog Boga koji je opskrbitelj ljudi, dužnost mi je da čvrsto vjerujem u sve ono o čemu nas Bog obavještava, istinito je. Tako neću đavolu dati priliku da me uznemiri. Međutim, i pored zakletve uzvišenog Boga o tome da je nafaka svakog čovjeka zagarantovana, neki ljudi još uvijek misle da je njihova nafaka u rukama ljudi, a oni ne mogu donijeti ni korist ni štetu drugom čovjeku bez dozvole Boga. Jedna od osnova vjere je uvjerenje da čovjek može drugom čovjeku donijeti korist ili štetu samo ako to uzvišeni hoće. Nalazimo da se ljudi u svom svakodnevnom životu pribojavaju za svoju nafaku više nego za bilo šta drugo. Mnogi čak kažu, taj i taj čovjek mi je nanio štetu u mojoj nafaki. To su riječi koje nisu istinite. Pored toga, nalazimo ljude koji svjedoče lažno da bi zadovoljili svoje pretpostavljene, misleći da će na taj način za sebe obezbijediti nafaku. Nalazimo one koji lažu i čine grijehe da bi zadovoljili onoga za koga smatraju da se u njegovoj ruci nalazi njihova nafaka. Takvim ljudima ćemo kazati, nemojte da vas zavaraju materijalni uzroci, da vam koraci koji trebaju biti čvrsti ne postanu slabi, da vam se ne bi savjeli vratovi koji trebaju biti uzdignuti, pa da ljudi žive poniženi i pored toga što im je uzvišeni dao ono što će ih čuvati od tog poniženja. Dakle, nafaka je ono čime se koristi čovjek ili drugo stvorenje i to korištenje ima dva pravca. Materijalno korištenje pomoću kojeg čovjek održava svoj život i duhovno korištenje, ono pomoću kojeg čovjek obogaćuje svoj život. Šta je to materijalno korištenje? Šta je to duhovno korištenje? Kada je uzvišeni stvorio stvorenja, dao im je dva dara, božanski dar i gospodarev dar. Svaki taj dar različit je u odnosu na drugi. Gospodarev dar podrazumijeva da je uzvišeni gospodar vjernika i nevjernika, onih koji ga obožavaju i onih koji u njega ne vjeruju. On je plemeniti gospodar koji je svojim stvorenjima darovao život, pa stoga treba da im garantuje održavanje tog života putem opskrbe. Zbog toga je uzvišeni odredio da na zemlji postoji hrana koja je određena i prisutna od vremena njenog stvaranja. Ta hrana je dovoljna za sva stvorenja na zemlji i neće nestati sve dok ne nastupi sudnji dan. Izvor teksta akos.ba. Obrada, treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.